Znači bitno je da pumpu stavimo na neku recimo maksimalnu brzinu, bez buffera, separacija, 2 sloja izolacije unutra i sve ukopano u najbolje kad dizalica direktno vodi. Pumpe moduliraju svoju potrošnju. Prethodni video bio je o proračunu gubitaka, kako se projektiraju dizalice topline i prikaz same kuće koja se sastoji od glavnog objekta od 150 kvadrata i pomoćnog objekta od 50 kvadrata. Pomoćni objekt je tu iza mene i u pomoćnom objektu je kotlovnica koju ćemo prikazati u ovoj videu zajedno sa vanjskom jedinicom Fissmann Vitokal 200S dizalice topline. Prikazat ćemo kako izgleda kotlovnica, od čega se sve sastoji, kako izgleda šema samog objekta, te objasniti ukratko glavne elemente jednog sustava grijanja i hlađenja sa dizalicom topline, ventilokonvektorima i podnim grijanjem. Trenutno smo u kotlovnici koja je u pomoćnoj građevini, znači imamo glavni objekt koji smo pokazali od 150 kvadrata i ovaj cca 50 kvadrata pomoćna građevina. Tu je kotlovnica, spremnik tople vode 300 litara, buffer, međuspremnik 100 litara, pumpne grupe, miješajući ventili, unutarnja jedinica Fissmann koja upravlja cijelim ovim sustavom. Između ovog pomoćnog objekta i glavnog objekta su provučene predizolirane cijevi koje povezuju ta dva objekta, da nemamo gubitke topline. Znači ovo su ove cijevi predizolirane, uponor, znači 232, tu vidimo su polaz povrat za ventilokonvektore od kotlovnice ovog pomoćnog objekta do glavnog objekta i druge dvije cijevi su podno grijanje polaz povrat, isto 32, 2 sloja izolacije unutra i sve ukopano u zemlji da nema gubitaka. Šta imamo sve u kotlovnici? Imamo unutarnju jedinicu ili hidromodul, kako ljudi vole reći, koja je freonskim cjevovodom spojena s vanjskom jedinicom. Da, unutarnja jedinica grije i hladi međuspremnik, buffer od 100 litara i onda na sekundarno imamo dodatne pumpe i miješajuće ventile za podno grijanje i ventilokonvektore. E sad, ja volim uvijek i propagiram i objašnjavam da je najbolje kad dizalica direktno vodi, njena pumpa, bez buffera, separacija, bez dodatnih pumpnih grupa. To vrijedi u većini slučajeva nekih normalnih obiteljskih kuća, stanova i sl. Ovo je kompleksan sustav, imamo dvije građevine. Prvi ograničavajući element je što dizalica koja je nominalno 16 kW za tih 35 litara u minuti, njena pumpa, pad tlaka pumpe, ne može potjerati sve jer imamo ogroman cjevovod, to je nekih, ja mislim, 30 metara ukupno, znači do izvoda ispred kuće i između kuće i druge kuće. Znači imamo ogroman cjevovod i ogroman pad tlaka između same dizalice i druge kuće jer imamo velik protok, znači iznad 10, 11, 12 kW pumpi opada. Druga stvar, u projektu je zapravo tako zamišljeno, znači nisam ja projektirao, ni izvodio, ali u projektu je tako zamišljeno jer kuća za odmor zahtijeva fleksibilnost. Znači mi ne znamo kakvi će biti gosti i htjeli su, investitor je htio fleksibilnost, ima posebnu pumpu s miješajućim ventilom za podno grijanje ovog objekta od 50 kvadrata, posebnu pumpu i miješajući ventil za glavni objekt od 150 kvadrata i pumpa direktna za ventilokonvektore. Tako da praktički ima neovisno i podno grijanje ovog objekta i ventilokonvektore i podno grijanje drugog objekta. Druga stvar je što je jako bitno kad imamo ovako, ajmo reći, kompleksni sustav, da proizvođač dizalice topline, znači da Fissmann i Fissmann automatika kontrolira to sve. To ćemo prikazati kad kuća bude gotova, kad bude puštanje u rad, ali kontrolna logika Fissmann dizalice topline upravlja miješajućim ventilima podnog grijanja i ventilokonvektora. Primjerice, imamo grijanje i želimo dodatno grijanje na ventilokonvektorima od 45 stupnjeva, direktan krug iz buffera tjera 45 stupnjeva, a miješajući na podnom grijanju kaže ok, po krivulji hoću 35 stupnjeva. On nam tu miješa taj dio. I zadnji element, ono što smo pričali kod buffera, glavna mana je recimo to miješanje i neefikasnost, ali na ovakvom objektu je to sekundarni problem, znači sad da li će se tu potrošiti 10 ili 20 eura više struje nije toliki problem kod ovako složenog objekta koji je u najmu, di se ne stanuje, znači relativno treba ta neka fleksibilnost. I što bi još napomenuo, znači ovo je dizalica topline Split, Gospić, okolica Gospića, kuća za odmor, preporuka bolje Split nego monoblok radi vodenih cjevovoda
da se riješiti sa monoblokom, ali projektom je predviđen split i to je u ovom trenutku i napravljeno. Cjevovod je sav izoliran, tu su još neki radovi sitni oko struje, jer je još u izgradnji, ali cjevovod je sav izoliran, dosta bitno, pogotovo recimo ovaj negrijani prostor, recimo odvojeni od kuće, da nemamo gubitke topline. I još neki elementi, ekspanzijska posuda grijanja, ekspanzijska posuda tople vode, odzračni lončići, manometri, znači manometri i termometri na svakom elementu kod ovako složene kotlovnice, da imamo neovisno ventile, da možemo zamijeniti pumpu, da možemo testirati sustav i slično. Šta još ovdje imamo? Imamo Vito Connect, to je dodatni modul koji upravlja preko interneta, preko aplikacije. To ćemo isto pokazati kad ćemo puštati u rad. Imamo magnetni filter. Sad ćemo tu skinuti izolaciju. Znači magnetni filter, skinuli smo izolaciju, znači on je izoliran. Jako bitna stvar na povratu da nam sakuplja nečistoće iz sustava. Sustav je punjen demineraliziranom vodom, to ćemo pokazati na razdjelnicima podnog grijanja kod balansiranja, ali jako bitno da tu možemo očistiti neovisno, ispustiti prljavštinu, zaštititi samu dizalicu, samu pumpu, nečistoće, jedan od glavnih razloga problema u sustavima grijanja. Čak i kod idealne instalacije, različiti materijali su tu i uvijek je preporuka imat filter. Ovdje je original isto Fissmanov set i izolacija koja isto ne da da tu imamo neke gubitke topline. I još kad smo već kod buffera, znači buffer može biti spojen kao samo volumni volumizer na povratu, na polazu 2 cijevi, ovdje je 4 cijevi. Znači imamo polaz iz dizalice, polaz od dizalice prema grijanju i imamo povrat posebno i povrat prema grijanju prosječno. Znači 4 cijevi, neovisne pumpe koje već rade prema režimu kojim upravlja dizalica topline i potrebe samog objekta. Pumpe su naravno sve modulacijske, znači pumpe moduliraju svoju potrošnju, odnosno otpore prema opterećenju sustava. Jedan mali detalj neovisan za grijanje tiče se vode. Znači ja ne projektiram vodu, ne radim vodu, ali voda isto ima puno spojeva, isto ima problema. Ovdje su napravili jako lijepo u Knaufu ormarić za vodu gdje svaki krug, znači tuš, kada, svako izljevno mjesto je na svom krugu i sve iz komada. Znači od ormarića do izljevnog mjesta, do tuša je sve iz komada, znači nema nigdje spojeva i lagano se ovdje može svaki ventil zatvoriti, sve neovisno. Tako da ovo je jako lijepo za vidjeti, isto rijetko vidim to na objektima, svi rade preko te komada vodu, ali jako je lijepo vidjeti da i voda u ormariću, da je sve neovisno, da su sve grane neovisno napravljene. Tu smo sad ispred vanjske jedinice, trenutno su još građevinski radovi, ovdje se radi za komunikacijske i strujne kablove šaht, postolje je napravljeno, tako da objasnit ćemo ukratko šta je bitno oko toga. Znači vidimo izbetonirano postolje plus konstrukcija na postolju, znači jako je bitno kad smo u krajevima gdje ima snijega da dizalica bude na uzvišenom području radi nakupljanja snijega, leda i sl. Ovdje je to prikazano, dvoventilatorska dizalica, znači trofazna, trenutno radi, ali dosta se tiho čuje, ventilatori radi u toploj vodi, topao je dan. I od vanjske jedinice imamo freonske cijevi, iza komunikacijske i napajanja idu u ovaj pomoćni objekt u kojem je glavna kotlovnica. Ona napaja i glavni objekt, znači iz kotlovnice koja pokreće i glavni i pomoćni objekt, dalje idu cijevi prema glavnom objektu. Šta je još bitno za napomenuti? Bitno je za napomenuti da strujni kablovi komunikacijski treba imati svaki svoj bužir, to je uvijek preporuka radi komunikacijskih šumova. Freonski cjevovod, vakumiranje, tlačna proba, znači kad nemamo monoblok, u ovom slučaju nemamo vodenu vezu nego freonsku, jer je ovo po projektu odabrano i kuća je takva gdje se ne živi konstantno, zato je freonska jedinica. I moderne dizalice topline, vidjet ćete rešetke, zvuk praktički se ne čuje, znači sad okolo čujemo traktore i radnike više nego sam zvuk dizalice topline, znači bešumna je skroz. I što se tiče same dizalice,
bešumna je, ne čuje se, ali uvijek je preporuka staviti ju dalje od nekih spavaćih objekata, znači ovdje recimo kod pomoćne građevine da nije blizu spavaće sobe. Evo što se tiče podnog grijanja, proračun podnog grijanja je jako bitan, znači ovisno o kapacitetima pojedinog kruga, vatima, kilovatima, računa se protok i po tom protoku se balansira. Balansiranje je jako bitna tema. Balansiranje se radi na tim projektnim uvjetima, znači odabere se protok prema projektnim uvjetima, znači na -17, a onda modulacijska pumpa, kad je manje opterećenje, ona smanji protok i tako se protok ravnomjerno raspoređuje. Više puta nekad treba doći, treba vidjeti ovisno o sobama, neke sobe imaju više svjetla, sunca, onda one imaju termostate, pa sve ovisi o konfiguraciji. Ali sad ću vam pokazati samo proces kako to zapravo izgleda. Znači po ovom projektu imamo 9 krugova podnog grijanja tu u prizemlju kuće i ovdje vidimo 9 krugova. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prvih 5 krugova je dnevni boravak, znači tu imamo 5 krugova dnevnog boravka. I sad vidimo prema projektu, tu piše prvi krug 67,9 metara, ovdje je prvi krug 50 metara, drugi je 68, ovdje je 84. Teško je, uvijek je po projektu, lako je to sve nacrtati, ali nekad idu cijevi jednom rutom, idu pregrade, tako da glavno je pratiti prema projektu metraže, odnosno da u samom prostoru, znači u samom objektu, recimo u spavajućoj sobi, imamo tu količinu cijevi, a onda dolazne cijevi već kako je najboljom rutom napraviti. I sad ovdje imamo, recimo prvi krug je 1,85 litara, uzmemo protokomjer, recimo sad nam pumpa radi, znači bitno je da pumpu stavimo na neku recimo maksimalnu brzinu da nam može sve ove protoke postići i zatvaramo ili otvaramo krugove. Znači recimo ovdje imamo sad 2 litre u minuti, kad ga malo oslobodimo, odemo u lijevu stranu, recimo 1,85. Isto bitna stvar je, ovdje voda je jako čista, znači punjena je demineraliziranom vodom. Ako voda ima oksidacija koja je prljava, zaprljat će vam se ovi protokomjeri top metri i nećete moći jasno vidjeti. Ovdje je čista voda, tako da sve ok. Drugi krug 1,95, ista stvar, ponovimo postupak i tako za svaki krug. Treći je 2,15, tu vidimo da je isto 2,15, teško je pogoditi baš u nulu, ali što točnije to bolje. Sad je proljeće, kad dođe zima, prva zima, onda se najbolje balansira. I recimo zadnji krug je 0,7 litara u minuti, to se podesi, ali to je ono WC, u WC uvijek treba malo više, tako da to je isto prema iskustvu i na terenu se već prilagodi. Ali jako bitna stvar balansirati, ono što često vidim je da svi stave, ne znam, na 2 litre u minuti, jako je bitno balansirati svaki krug ovisno o projektnim uvjetima i proračunatom protoku. U prethodna 2 videa pokazali smo cijeli proces gradnje kuće, proračuna gubitaka, te dio strojarskog projekta i montaže dizalice topline. Idući videi će biti kad će kuća biti dovršena sa kompletnim okolišem, gdje ćemo pokazati puštanje u rad, kako hlađenje radi sa dizalicom topline, te kako parametrirati sustav za optimalan rad. Hvala što ste pratili ovaj video. Ukoliko niste pogledali prvi video, možete naći na linku u komentaru.